Oko 50 mještana Gornjeg Hrašćana u Međimurskoj županiji počelo je prosvjed zbog dolaska romske djece u područnu školu u njihovu selu. Mještani traže da se djeca smjeste u druge okolne škole, a ne u njihovu. Kažu da nemaju ništa protiv romske djece i kako samo žele zaštititi svoju djecu s obzirom na to da, kako kažu, romska djeca u školu dolaze s manjim predznanjem i bez higijenskih navika. Ne. Možete li obrazložiti sve? Pa zašto bi? Pa mislim, sva su djeca jednaka, mislim, to je diskriminacija. Mislim da su to, da obrazovanje danas pada od temelja ljudska prava i dok god bi budemo odvajali, jel, djecu, tako će odvajati i naše generacije. Ne znam, nemaju rovim prava nikad. Naravno da ne. Pa zbog toga kad je to segregacija, ne može se uzeti ljude, pa ti sad stani tamo jer si ti takav, ne. Ja mislim da ne. Obrazložiti. Da, pa mislim da kad biste čuli priče romske djece koja recimo idu u školu i onda moraju napisati zadaću, a njihov roditelj doma ne zna dobro hrvatski, ne može im pomoći u tome. To je takva frustracija, jer u stvari to dijete kroz obrazovanje, edukaciju i zajedništvo skupa s drugom djecom se može izdići iznad svoje obitelji i svojih vrijednosti. Nažalost, ta djeca su, njihova sredina u kojoj oni odrastaju, ponekad im to ne dopušta, ali upravo iz tog razloga ih treba prihvatiti, staviti u razred i pomoći im da se, u stvari bi ti roditelji neromske djece trebali pružiti dodatnu pomoć romskoj djeci. Mislim da bi to moglo biti, da bi mogli tražiti to, jer većina djece malo i ne znaju, vide razliku samo i onda ih zbog razlike osuđuju, pa mislim da bi to čak bilo još najpametnije za napraviti. Ne, zašto? Mislim da bi nekakvim izdvajanjem se dovelo do, kako bi rekao, poticanja na netrpeljivosti, na različitosti, dok kad bi svi išli u istu školu bi se u najranijoj dobi počelo navikavati jedni na druge i shvaćati da su ljudi različiti i da imaju svako pravo na to. Ne volim cigane, gotovo. To je njihova stvar. Mislim da imaju to pravo. Pa svaki roditelj kojem dijete maloljetno ima pravo napraviti što misli da je najbolje za njega. Svi bi trebali biti jednaki, da se ne odvajaju djeca. I se s tim pravi samo mržnja. I gotovo. Saba spino njom. Love.